16. finala Hrvatskog nogometnog kupa donijela je u Unišiću dvoboj članova 3. HNL Jug. Domaćin Zagora dočekala je Zadar, a susret je sudio Jakov Titlić. Prvu priliku na utakmici imao je Zadar. Igrala se 17. minuta. Udarac iz kuta izveo je Jurić. Lopta je prebačena na drugu vratnicu gdje je Iveljić, ali njegov udarac prolazi pored vrata. Zadar ponovo prijeti u 21. minuti. Na udarcu je Zdrilić, u bloku je Pezo i iako je lopta nezgodna, vratar Đaković zaustavlja taj pokušaj. Potom smo vidjeli pokušaj Jurića, ali vratar Zagore sigurno je uhvatio loptu. Zagora prvi put opasnije prijeti nakon pola sata igre. Galić se odlučio na udarac, kojeg je uhvatio Jakov Pinčić. Lijepo su na drugoj strani kombinirali Jurić i Kulaš. Udarac Jurića, vratar Zagore, skrenuo je u korner. U 40. minuti slobodan udarac za Zagoru. Petranić je pucao preko živog zida, ali lopta odlazi malo pored vratnice. U 42. minuti Zagora dolazi do vodstva. Odlična lopta Galića za Dragu Gavrića, koji mirno pogađa za 1-0. Još jednom je Gavrić podsjetio kako je to nekad radio na prvoligaškim trabnicima. U nastavku je iz daljine prva zaprijetila Zagora. Udarac je uputio Galić, a vratar Pinčić brani. Zadrani traže pogodak za izjednačenje. Nakon duže inicijative, Jurić je u 16 metara dao loptu za Josipa Anića. Njegov je udarac blokiran, a lopta vara vratara Đakovića i završava u golu. 1-1 u 63. minuti. Zadar je blizu novog pogotka bio u 67. minuti. Nakon dobre akcije u prilici je Sušić, ali njegov udarac završava na vratnici. Vratnica se trese i na drugoj strani nakon udarca kojeg je uputio Bitunjac. Iz daljine je pokušao i kapetan Zadra Jure Jervić. Otišlo je pored vrata. U 80. minuti griješi vratar Zadra. Na kraju Bakić dolazi u priliku, ali u njegov udarac uklizao je Jervić. Otišlo se tako u produžetke, a u završnici prvog veliku priliku za Zagoru propustio je Petranić. A odmah na početku drugog produžetka Zadar dolazi do pogotka koji ga je odveo u osminu finala. Udarac je uputio Roko Nakić, nije bila najbolja reakcija Đakovića i to je 2-1 za Zadar. Domaći su potom tražili kazneni udarac zbog prekršaja vratara Pinčića na Bakiću, no sudac Jakov Titlić nije se oglasio. U istoj minuti Bakić ima priliku izjednačiti rezultat, a Pinčić i vratnica bili su nesavladiva prepreka. Na kraju pobjeda Zadra nakon produžetaka i plasman u osminu finala gdje će igrati protiv Osijeka na Stanovima. Prije svega čestitam svojim igračima na stvaranoj vrhunskoj izvedbi, vrhunskoj borbenosti prije svega i na kraju prolaska u taj kup dalje. Znači više od svega, više od samog prolaska veseli me ta stvar što smo stvarno smo bili, dali smo 120% što se kaže i opet smo pokazali da smo momčad. Čestitke jednom i drugom ekipi na današnje utakmice. Opet manjak sreće, manjak koncentracije u završnici. Očila je taj pobjeda na stranu Zadra, mislim da smo mi bili bliže pobjedi, ali jedna dobra, odlična utakmica, kao što kolege kažem, možda čak na prvoligaškoj razini. Stvarno, evo danas je moj bio debi, spretan u okolnosti, sam završio na klupi Zagore, ovo je jedna za nas vrlo važna utakmica. Odigrali smo odlično, stvarno kapa do poda svim mojim igračima, nema stvarno zamjerke, apsolutno nikakvu zamjerku, ni na ekipu Zagore, ni na ekipu Zadra, jedna fair utakmica, čvrsta, muška, prava.